U svetištu Majke Bože Lurdske u Zagrebu obilježena je 56. obljetnica rođenja za nebočasnog sluge Božjeg fra Ante Antića. Središnje misno slavlje predslavio je krčki biskup monsignor Ivica Petanjak. U svojoj propovedi, govoreći o životu fra Ante Antića, kazao je kako je većinu svog svećeničkog poslanja bio odgojitelj, a odgojitelj znači biti otac, iako sam nije imao iskustva očinstva, jer je bez oca ostao u 7. godini života. Onaj tko ima stamenu vjeru i koji se otvori djelovanju Božjem, takvome Bog svojim zahvatima popunjava, nazovimo tako, rupe, kojih ne bi bilo da je svatko od nas odradio ono što je trebao ili da se nije dogodilo nešto nepredviđeno i tragično u životu. Vjera u suradnji s milošću Božjom popunjavaju i ispravljaju ljudske rupe, promašaje, propuste, grijehe, čak i životne tragedije i drame, pod uvjetom da se čovjek otvori milosnom Božjem djelovanju. Časni sluga Božji fra Ante Antić rođen je 1893. u mjestu Šepurine na otoku Priviću kao 6 od 10 djece. Nakon ređenja, uprava Franjevačke provincije dodijelila mu je službu odgojitelja klerika, koju je revno i svet obavljao u Makarskoj i Zagrebu kroz 40 godina. Svi su ga već za života smatrali svetim, a još više nakon smrti, jer je svojim zagovorom kao Boži posrednik mnoge milosno i čudesno utješio. Za njegovo proglašenje blaženim potrebno je priznati čudo po njegovu zagovoru.